Aleluja, slava Bogu. Dobro je staviti njega i kad te dotakne, kad opet iznova iznova, uvijek želiš osjetiti da je Bog živ, da je Bog s nama, da je Bog tu. I ono se nabavlja vijest da je Bog u nama. Su mi hran Boži i da Bog boravi u nama, jer Isus umro i uskrsno i je prosio nam grijehe da bi mogao boraviti sa nama. I želim se pomoliti prije što krenem propovedati, da ti Bog živiš. Vjerujem da će svim nama donijeti još više opravdanja i da se što osnažimo u njemu. Jer kad Bog govori s neba, to jača njegovu djecu. To jača njegovu djecu. Kao što vi vidite, kada ohrabrite svoje djecu vaše riječi, daje im posebnu energiju da postignu bilo što u životu, vaše opravdanje puno znači. Tako je naš odnos nebeski. Idemo se moliti za to. Oče, hvala ti na ovom jutru, hvala ti na ovom danu, da možemo slaviti tebe, da možemo, Gospodine, služiti tebi. Mi te molimo da svako srce ovdje bude spremno na tvoju riječ, otvaramo svoje srce i svoj um, da bude plodno tlo za tvoj govor, ono što ti šalješ nama, da ostanemo nama i da to živimo. Blagoslovi, Gospode, svakog slušatelja, a posebno još i vršitelja ove riječi. I kad slavi na ime Isuse, neka sve bude na slavu imena Isusa. Amen. Aleluja. Na ovom svijetu je jedan od glavnih problema i u našoj zemlji svuda, to je autoritet. Dakle, poštivati autoritet, poštivati vlast. I to je na svim razinama. Dakle, zašto? Ha, ljudi su buntovni, a tako buntova naravi, pala naravi buntovna. Protiv čega se pobunio čovjek? Protiv autoriteta Božjeg, tako? I ovaj svijet je u pobuni. I mi smo spašeni od ovoga svijeta, mi smo prihvatili Isusa Krista, ponizili se, pokajali se, tražili oprost za našu pobunu i Bog nam je oprostio i sada ostajemo pod njegovim vodstvom, pod njegovom vladavinom, pod njegovim autoritetom. Tako. A ta riječ autoritet taman tako nama kruto zvuči, tako nas stvarno nešto, neki nas masiraju sa autoritetom, bilo gdje u kojem god kontekstu je tako i ne volimo to čuti jer to znači ja se moja sada će podrediti. Međutim, što se tiče Božeg autoriteta, trebamo odbaciti sve one loše naše pretpostavke koje imamo. Zašto? Evo da dam jedan primjer zemaljski. Najzdraviji i najbolji način kako iskusiti autoritet je kada dijete ili osoba ima dobre roditelje. Se možete složiti sa mnom. Ne možete najbolje roditelje, baš roditelje pune ljubavi, podrške, ohrabrenja. To vam je jedan blagoslov. Nije svako imao tu privilegiju imati tako dobre roditelje. Neki su imali jako dobre roditelje, neki jako dobre, ali evo, neke osrednje, neke nikakve. Ali zadaća roditelja kod djece je upravo to da predstave na pravi način Boga. Oca nebeskog, njegovu autoritet, njegovu ljubav, njegovu skrb, njegovu brigu. Neki ljudi su uspjeli, neki su podbacili. Nije naše da o tome sad mi sudimo bilo što, sve ima svoje zašto i kako. Ali, uzimamo za primjer dobre roditelje, za zdrav autoritet. Taj autoritet bi čovjek želio imati stalno za sobom. Tako. Stalno, pa čak i kad odraste, uživa što ima roditelje takve svoje, tako? I poštiva ih, i uživa što ima. Kad je toga dana napusti ovaj svijet, nastaje velika rupa. Zato što nedostaje to. I do kraja života roditelj ima neki autoritet u tvom životu, je tako? Ako ništa drugo, moralni autoritet. Jer uvijek osjećaš nekakvu dužnost prema njima da živiš dobro, da radiš kako treba. Nasuprot tomu, autoriteti u ovom svijetu su, mogu biti hladni, kruti, čak okrutni autoriteti. I kad čujemo autoritet, mi reagiramo odmah zbog toga što imamo to u mislima. Ali ajmo mi imati sada, mislimo, dobre roditelje. Koji ima zaista po ljubavi, ali ima autoritet kojem ti vrlo lako se podlažeš, niti ne razmišljaš o podlaganju tome, nego uživaš, piješ, primaš od njih ono što imaju za pružiti. Autoritet pod kojim se nalazim se očituje kroz moje unutarnje stanje. Da li imam li ja mir i radost, to znači da je jedan dobar autoritet nadavno, je li tako? Ako imam grčeve, tjeskobe,
nemir, loše se osjećam, dakle, taj autoritet iznad mene je loš autoritet. Samo kruta vladavina. Dakle. Ali Bog naš nije kruti vladar, je tako? On je otac koji sve nas ljubi kao svoju djecu. I danas je glasi propoved Isus moj gospodar. Isus moj gospodar. Zato u svijetu, u kršćanskom svijetu, svi razglašavaju Isus je spasitelj, on je moj spasitelj. I stalno se govori Isus kao spasitelju, ali jako malo moj gospodar. Isus moj gospodar, ali rečeno je da njega trebamo priznati da svog gospodar i onda je naši spasitelj, tako zavladuje na naši život. Kad poslušamo njegovu riječ, pokajemo se, postajemo gospodar i spasitelj. Spasitelj, ako rekao spasitelj, dobro, hvala ti što si me spasio, idem i dalje živjeti svoj život kako živim. A ako je neko moj gospodar, nema odaljavanja. On, ja ostajem pod njegovom vlašću i on vodi moj život i upravlja s onim što ja trebam živjeti i raditi. Velika razlika kako pristupaš Isusu. Da li samo kao spasitelju? Spasi me Isuse iz ovog problema, iz ove situacije, ili moj gospodar? Ako ti je gospodar, će ti izvući iz problema. I on će ti reći što da napraviš da bi izašli iz toga. A kao spasitelj spasi me, ali ja ću imati na svoj način. Neće ići. Gospodar koji ti govori, koji te vodi. U Filipijanima čitamo u drugom poglavlju 2:6-11, kaže apostol Pavao, on božanske naravi, dakle Isus, nije se ljubomorno držao svoje jednakosti s Bogom, nego se nije lišio uzevši narav sluge i postavši sličan ljudima. Kad postate kao čovjek, ponizi sam sebe postavši poslušan do smrti i to do smrti na križu. Zato ga Bog uzdiže na najvišu visinu i dade mu jedinca to ime koje je iznad svakog drugog imena, da se Isusovu imenu pokloni svako koljeno, nebeskih, zemaljskih i podzemaljskih bića i da svaki jezik prizna da slavu Boga Otca, gospodar je Isus Krist. Amen. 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 Ovdje vidimo malo jedan vremenski jedan dio, dakle kroz vrijeme i prostor kao razmatramo. Tada je Isus došao na zemlju, je tako, uzevši oblik sluge, postade kao čovjek, umro na križu, otišao gore u nebo. Bog mu je dao jedinca to ime, iznad svih imena, da se svi poklone. Dakle, kad je Isus zasijao na prijestolje, to se već dogodilo, nećemo u budućnosti sjesti na prijestolje, već sada prijestolje ima vlast nad nebom i zemljom. Kad je zasijao, svi su mu se anđeli poklonili. Sva nebeska bića su mu se poklonili, priznali su Isus Krist je gospodar. On je gospodar neba i zemlje. Što se dogodilo na zemlji u to vrijeme? Kad su se ljudi obraćali, priznavali su Isus Krist je gospodar. Priznajem ga kao gospodar. I dan danas, kogod se obrati, priznaje Isusa za gospodara. I tu će trajati, trajati sve dok se on ne vrati. I tada na kraju, kad kaže ovdje, da bi svaki jezik priznao na slavu Boga Otca, Isus Krist je gospodin. Kad sve bude završeno, apsolutno će svi priznati da je Isus Krist gospodar. I demoni, i neprijatelji, i svi će priznati Isus je gospodar. Dok to ne dođe, danas na ovom svijetu pobuna još traje. Danas pobuna još traje. Ali ne više u mom srcu. Traje u drugim ljudima. U mom srcu više nema pobune prema Bogu. On je moj gospodar. I sad, zašto je to bitno shvatiti? Isus je moj gospodar. To treba shvatiti zato što ja već sada živim na način da je on moj gospodar. Ne u budućnosti. Sada je on moj gospodar i vladar. Tako govorim, tako postupam. I nije me briga kako će svijet reagirati na to. Isus je i njihov gospodar, ali su buntovni i ne žele to priznati. Ali ja ću živjeti i govoriti jer on već jest sada gospodar svega. Već sada jest. Nek se ljuti na mene, nek se ljuti, ima pravo, nek se ljuti. Ali meni je Isus gospodar, tako ću govoriti, tako ću ga i predstavljati, tako ću prezentirati svakom čovjeku. I bolje je tom čovjeku koji čuje da primi riječ, nego da odbije riječ. Bolje se obrati, nego da odbije. Dakle, braće i sestre, vrijeme da stanemo pod njegov autoritet, a stojiš pred njegovim autoritetima ako na svakom mjestu držiš njega za gospodara. Svog života i svih situacija, svih okolnosti. Zašto se onda događaju neke stvari drugačije?
Zašto se događaju još uvijek nevolje problemi? Zato što vidimo da je još Sotona još u svijetu i da je Moli se još u svijetu. Oni još nisu potpuno podloženi pod njegove noge, to će vidjeti kasnije jednom se dogoditi, ali još uvijek se događa ovdje ova borba dobra protiv zla, svjetla protiv tame. Svjetlo osvaja sve više srca ljudi. Sve više ljudi otima od tame. Ne otima tama od svjetla, nego svjetlo uzima od tame nazad ljude u Isusovo svjetlo i zahvaća ih. Ako, brate i sestro, ti budeš se ponašao na način da Isus gospodar, tvoj gospodar, hodat ćeš i ti u autoritetu. Kako je rekao onaj stotnik, ja sam pod vašu, iznad mene neki generali, zato što sam pod njihovom vlašću i ja imam vlast nad vojnicima koji su pod mnom. Isuse, ne trebaš ići u moj dom samo za pobjede i tamo će se dogoditi isceljenje. Isus kaže, kakva vjera? Ovakvu vjeru nisam još vidio u Izraelu, a ovaj poganin vjeruje, tako. Dakle, u čemu je stvar? Ako ti staneš pod gospodstvo Isusa Krista u potpunosti, pod njegov autoritet, onda i ti imaš u duhovnom smislu vlast. Samo tada, ne zato što sam ja poseban čovjek, mene posebno voli, nekako sam specijalan, nema ništa toga. Nego, ako sam pod njegovom vlašću, onda imam vlast. Onda sam onaj koji ima autoritet. To je njegov autoritet koji ja sprovodim. I onaj stotnik, čiju volju je sprovodio generala prema vojnicima, tako? Ne gospodarim ja sad sa ljudima. Evo, samo donosim ono što Isus hoće da se donese. I da se ljudi podrede tome. Zašto trebam stajati pred ljudima? Jer svi smo pozvani biti svjetlo, tako? Da kažem, Isus je gospodar neba i zemlje. On je spasitelj, on je taj koji je došao. Njemu se trebamo pokoriti, prihvatiti što nam govori. Ne samo, Isus je baš krasan čovjek bio. Fin učitelj, jako mu da stvari je rekao. I to sa sretan jer ima mnogih učitelja, on je bio poseban. Ne, on je moj gospodar. Što on kaže, za mene to vrijedi. To ću ja raditi. Mi smo naučili kroz ovaj školski sistem kojim smo mi odgajani, da smo čuli puno tih stvari, pa ništa od toga ne razumijem. Fizika, matematika, kemija, svega to smo napravili glave, ništa od toga ne vršimo, tako? Trenirali smo da slušamo i malo toga radimo. Ako nisu sa učenici, što slušaju, trebaju napraviti. Što vide, trebaju i napraviti. To je jedna dinamika drugčija. Ne puniti glave i onda se uzopoliti, nego ponizno izvršiti što ti se kaže. Što treba raditi? Sad znači umoliti. I na neki način će Bog odgovoriti. Gospodin će mi reći. Ali on hoće da ne posluši. U Mateju 10, 32-33, samo malo, Isus kaže, tko god mene prizna pred ljudima, priznaću i ja njega pred svojim Ocem nebeskim. Tko se mene odriče pred ljudima, ja ću se njega odreći pred svojim Ocem nebeskim. To se događa ovdje na ovoj zemlji. Što se događa na ovoj zemlji ima utjecaj na ono na nebu. Ja priznajem Isusa mojim gospodarem. Ja priznajem sebe njegovim. I onda mene on pred Ocem priznaje da sam ja njegov i on moj. I to moramo zapamtiti na svakome mjestu. Kako ostati u toj poziciji? Zašto je Petar gorko plakao? Nije se priznao njegovi one večer, je tako? Ti si bio s njom, vidjeli smo te, ne poznam ga. On nije kao Juda izdao ga, nego za njegove, je tako? Kad sam se pokajao, češko mu je bilo. Pokajao se, odmah čim je pjetao, dao glasa, je tako? Pred ljudima, priznajmo Isusa. Govorimo o njemu. Neka nam budu puna usta Isusa. Jer on je gospodar, već sad je gospodar svega. Ko nam priječe da govorimo? Mogu se buntovnici protiviti, mogu nas napadati. Ali mi imamo pravo govoriti o Isusu jer Isus je gospodar. I mi i trebamo govoriti o Isusu jer Isus je gospodar. Hoće li nas to koštati ponekad? Hoće.
bit će cijena koja će se platiti. Ali Isus je platio za nas cijenu, tako? Platimo je mi cijenu za njega. Ako je on umro za nas, ajmo mi živjeti za njega. I dalje vršiti volju njegovu i njegov plan za ovaj svijet. Dakle, ja priznajem pred ovim svijetom Isusovo gospodstvo nadam. Njegovo gospodstvo nadam. Kako ga predstavljam? Ha, ne baš savršeno. Ali trudim se. Trudim se, to je bitno da se trudim. Nisam pasivan, želim ga predstaviti na najbolji način kako god mogu kroz svoju osobnost. Kako god mogu. To je bitno, uložiti truda i pokazati svijetu ko je Isus. I objasniti svijetu, i pozivati ljudi na spasenje. Isus je tražio dokaz da smo li stvarno prihvatili za gospodare. On traži dokaz tome. Nije samo ono da govorimo, gospodine, gospodine. Zato kaže ovdje u Luki 6. poglavlje, Luka 6.46. Zašto me zovete gospodine, gospodine, a ne vršite što kažem? Znači, zašto mi laskate, gospodaru, gospodaru, jel? Hajde, izvršite ono što kažem. Pokazat ću vam komu je sličan svaki onaj koji dođe k meni, sluša riječi moje i vrši ih. Sličan je graditelju kuće koji iskopa duboko te postavi temelj na litici. Nastane poplava, potok nahrupi na tu kuću, ali je ne može pokrenuti, jer je dobro sagrađena. A onaj koji ču, a ne izvrši, sličan je čovjeku koji sagradi kuću na zemlji bez temelja. Navali na nju potok, te se ona s mjesta sruši i velika bijašće ruševina te kuće. Amen. Šta je temelj? Nije imala temelja. Koji je bio tu temelj koji je nedostajao? Vršiti ono što Isus kaže. To je temelj našeg života na ovom svijetu. Vršiti što Isus kaže. Kako ću znati što trebam raditi? Proučavati Bibliju u prvom redu. Proučavati što vam kaže. I krenuti raditi ono što znam da trebamo raditi. Tako? A mi uvijek očekujemo neko specijalno duhovno otkriće kroz molitvu da će nas dotaći i srušiti ta pod. I onda ćemo čuti glas Boži koji je rekao to. Svi bi htjeli biti moj sir, jer ne znam što. Neki specijalni događaj. Kad čitate Bibliju kroz ovih par tisuća godina, koliko je sve tu sažeto, pa nije sve zapisano, tako, nego samo bombastične neke događaje. A koliko je njih samo bilo, da su jednostavno čitali su, osjetili da je to taj trenutak kad ta riječ treba primijeniti, tu riječ i napravili su. Mi svaki dan imamo načine kako služiti Bogu, kako vršiti riječ Božju. Temelj, dakle, je vršenje Božje riječi, ne samo slušanje, vršenje Božje riječi. Ako je ovaj gospodar, ja ću izvršiti što bi rekao. Ako ne izvršim, ne smatram ga gospodarem svojim. Ne važi njegova riječ, njegova vlast ne važi u mom životu. Ako važi, ako ga poštujem, onda ću izvršiti što mi kaže. Kršćanstvo ima jedan međuprostor u mnogim glavama, jel? A to je, ja sam sad spašen, sad će mi Bog blagosloviti život i živit ću jedan fin život, krasan, lijep, Isus će mi sve posložiti, sve će se savršeno posložiti i uživat ću u životu i dočekat ću Isusov dolazak. To je American dream, to ne postoji na svijetu, dakle to ne radi Bog sa nama. Mi smo nekada pripadali jednome drugom gospodaru, zlom gospodaru. Svako je pripadao pod vlašću Sotone, vršivši grijehe. Grijehe, to su djela pobune protiv Boga. Svi smo bili pod drugom vlašću. Mi smo sada promijenili vladara, tako, vlasnika. Mi nismo postali neovisni ljudi. Mi smo postali sluge drugog gospodara. Razlika je što ono bio zli gospodar, a ovo je dobri gospodar. Dakle, mi smo samo promijenili gospodar, sad služimo Isusu Kristu kao vladaru. I da ponovim, nisi otkupljen zato da bi imao bezbrižan život, već da služiš svoga novog gospodara. Zato si otkupljen, da služiš novog gospodara. Dakle, nismo pozvani na pasivnost, nego da služimo njemu. I sad, znate, živimo u okruženju gdje je
Religija prisutna. Religija je to, dođem u crkvu, nedelju pozdravim ljude, ja slušam nešto na kući, živim kao svi drugi ljudi, ništa drugo ne radim. Živim samo svoj život koji održavam na jedan način. Mi nismo pozvani na religioznost, da budemo religiozni. Imamo sustav vjerovanja, odradimo nešto i to je to. Boga nema tu aktivno u našem životu. Ne. Pitanje postavljamo sebi, neka postavi svako pitanje. Kada sam posljednji put služio nečim Isusu? Kad sam zadnji put stvarno s nečim poslužio Isusu, gospodaru? I čime? To je legitimno pitanje. Jako važno pitanje. Ne smijemo spavati, zaspat ćemo. Čime mogu služiti Bogu? Prvo time što se i molim njemu i tražim njegovu volju. Aktivno, aktivan sam u molitvi. Aktivan sam u čitanju riječi jer želim je i vršiti. Zatim, kada učinim neko djelo radi Isusa, neku gestu nekom čovjeku iz ljubavi iskažem, njemu sam služio. Dakle, razmišljam o tome, u ovome danu jesam li u ičemu služio svome gospodaru. Neki ljudi, mjesecima ih nema nigdje, kako služe Bogu? U čemu? Prva zapovjed je ljubi Boga svim srcem, svojim svom snagom, svojom dušom svojom. Druga je ljubi bližnjega kao samoga sebe. Isus kaže, prepoznat će vas po ljubavi, da ste moji učenici. Ako mene nema ovdje, u zajedništvu svetih, kako će ljudi prepoznati da sam Isus ovdje? Oni će prepoznati kakvu ljubav imam prema vama, vi prema meni. Vidjet će kakvu ljubav imam u zajednici, reće ovo su Isusovi učenici, ali imaju ljubav jedan za drugim. Dakle, neke osnovne stvari krećemo, a onda ima dodatnih stvari. Ako si vjeran u malome, u služenju malih stvarima, onda ćeš dobiti velike stvari, velike žetve, velike evangelizacije, velike službe. Počinje se od malih stvari. Bog povjerava malo pomalo. Vidi kako rasteš u odgovornosti, tako rasteš u srcu. Pred gospodarem trebaš imati odgovornost. Ako nisi spreman preuzeti odgovornost za svoje postupke, za svoja djela, ne može se baš računati na tebe. Kada ti zaposliš neku osobu kod sebe i nije odgovorna, da možeš računati na tu osobu da će obaviti neki posao kako treba? Dobit će otkaz, tako znači. Ne, mora osoba imati tu vrijednost u sebi da osjeća odgovornost da nešto napravi kako treba, da udovolji normama, očekivanjima, da bude kvalitetno i dobro napravljeno, na vrijeme napravljeno. I onda će reći, aha, gospodar kaže, ili recimo poslodavac kaže, a sad mogu povjeriti ovoj osobi veću stvar pa da raste još više u tome. Jer mi rastemo sa odgovornostima, ne bez njih. Mi sa njima rastemo, da bi veću odgovornost, veću i tako rastemo. Gospodar želi da mu služiš. Nismo pozvani na ljenčarenje, na odmaranje. Postoje periodi kada trebamo odmor. Bog je zapovedio odmor isto. Nemojte, ima neki ljudi koji su s druge strane znaju toliko se uhvatiti, samo služi, radi, da se iscrpe do kraja. Ne odmaraju se i onda izgore vrlo brzo. Dakle, treba imati jednu dinamiku. Ali Isus očekuje da mu se služi. Možda da neka novost, Isus očekuje da mu se služi. On je gospodar. Vršiti njegove riječi, to je očekivanje da mu se služi. Kad ti nešto kažem, napravi. Tako. I mi želimo uvijek doživjeti blagoslov, Bože blagoslovi, bilo kako je dobro bilo sad u ovoj molitvi, u ovom slavljenju, ili ne znam sad, ovo kako me preplavilo. Sve to u redu, Bog će to davati. A mi nismo lovci na te užitke. Ne možemo biti lovci na to. To će Bog dati kao potvrdu, evo, baš si ovo dobro napravio, samo osjetiš, jedan blagoslov na sebi i sve to, i puninu i snagu. A zašto si doživio? Jer si nešto napravio po njegovoj volji. I tako si izvršio njegovu volju. Dakle, ovo što sad govorim, ovo je već zazrele. Nismo više djeca u Kristu, mi smo već odrasli u Kristu.
Svi bi već trebali biti učitelji po godinama koliko imamo već u Kristu. Učiti nove ljude, mlade ljude, uvoditi ih u učeništvo. Ima okolo more ljudi koji mogu postati učenici Isusa Krista. Ovisi o tome, hoćeš li ti krenuti, izvršiti Isusovu zapovjed, idi učini učenikom nekog od ovih oko tebe. Mojim učenikom. Da li razmišljaš o ljudima oko sebe? Da od njih napraviš učenike Isusa Krista. Svojim učeništvom. Dakle, prvo ti moraš biti primjer, prvo ti moraš znati što učiniš da bi drugoga uputio kako živjeti pobožno. Kako da i oni služe Bogu. Jer kada budemo služili gospodara, imat ćemo i plodove, a plodovi će proslaviti Oca nebeskoga. Svaki ratar zna, svaki koji ima poljoprivredu neko zna, mora sijati, mora raditi da bi došao plod. Bez rada nema ploda. Je, ima kiše, je, ima sunca, ali bez ljudskog rada, ono oranja, kopanja, njege i sve to neće biti dobar plod. Zato što raste samo od sebe. Korov. Tu se ne trebaš ni truditi. Korov raste samo od sebe. Mnogi kršćani, nažalost kaže, ima 4 vrste tla. Jedno tlo, sjeme je palo, nije se ništa radilo i korov izraste i zaguši sjeme. Naš nerad može zagušiti sjeme Božije. A naš trud i ulaganje može osloboditi prostora da ono izraste. Slikovito rečeno. Jedan židovski rabi je rekao jednom videu, kaže, pitali su ga šta je religioznost, kaže, pa ja ne znam šta bi rekao za religioznost, jer u židovstvu mi to riječ nemamo, religioznost, jer u Bibliji nema riječi religioznost. U našoj kulturi postoji samo jedna stvar, ili služiš Bogu, ili ne služiš Bogu. Naravno da je ovo, ćemo reći, religioznost ti se spada, ali ne služiš Bogu, jel? To mi znam, naša dimenzija. Ili služiš Bogu, ili ne služiš Bogu, ili vršiš što ti kaže, ili ne vršiš što ti kaže. Dakle, danas smo izazvani da razmislimo o svom životu, u svom pravcu se krećemo. Da li ja osobno služim Bogu na dnevnoj osnovi? Da li se trudim naći gdje bih mu mogao poslužiti? Ovo ja ne govorim kao kritiku, ne govorim kao ni kao osudu. Ja se nadam da ne čujete u mom glasu ništa od toga. Ni stvar tom, ja govorim i sebi. Ja želim sebe potaknuti da je to isto tako da ne. Služiti Bogu, to nam je najvažnije sada na ovom svijetu što nam radim. Služiti njemu. Jer tako se gradi kraljevstvo. To znači staviti kraljevstvo na prvo mjesto. Služim njemu, mom kralju, mom gospodaru, da njegovo kraljevstvo napreduje, da se širi, da spasi što više duša, da želi se sve više duša uključi u kraljevstvo, da budu spašeni. To je ljubav prema svijetu, ljudima. Bog je tako ljubio svijet da je dao svog sina. A ja toliko ljubim Boga i Isusa, da mi je stalo i do onog do čega njemu stalo. Njemu je stalo do duša ljudskih izgubljenih. I meni je stalo do ljudskih duša izgubljenih. Dakle, radit ću, uložit ću u to trudno. To je princip, dakle, ili služiš Bogu, ili ne služiš Bogu. Jednoga dana sve će se podložiti pod njegove noge. Jednoga dana sve će biti pod njegovim nogama i samo ovaj buntovni svijet će biti podložan njemu potpuno, je tako? Kad dođe njegova vladavina u punini. Zato kažu Korinčanima, prvo Korinčanima 15. poglavlje, 25 do 28. Da, samo dok ne. 25 do 28. Da on mora kraljevati dok ne položi svoje neprijatelje pod svoje noge. Neprijatelj koji će posljednji biti uništen jest smrt, jer sve je podložio pod njegove noge. A kad rekne sve je podloženo, izuzima se jasno onaj koji mu je sve podložio. Kad mu bude sve podloženo, tada će se i sam sin podložiti onome koji je njemu sve podložio, da bude Bog sve u svemu. Znači, što radi Bog Otac sada trenutno? I što će raditi dok Isus ne dođe? Podlaže sve pod Isusove noge, pod njegovu vladavinu. I na kraju će i smrt, i sve će biti pod njegove noge i onda će se i Isus pokloniti Otcu i podložiti se Otcu, jel? Bogu Otcu. I u tom pravcu ide ovaj svijet. Htio ovaj svijet ili ne?
priznali li Isusa ili ne. Jednog dana svi će kleknuti pred njim i priznaće Isus Hrist je Gospodin. Ja to već sada činim, kad god kleknem u molitvi, kad god pognem glavu kad se pomolim, ja već sada priznajem Isus Hrist je Gospodar. On je Gospodin, neba i zemlje. I u tome se vježba. Zato kažem što je na početku sam rekao, jer već sada živim da je on Gospodar, jer to on jest sada. On nije onaj Isus slabiji čovjek, ono kad je došao na križu, biti razapet, sad je on Gospodar u punini. Ja mu se kao takome svaki dan podlažem, svaki dan klanjam. Ako budem plakao pri prvom susretu s Isusom, ja ću plakat od sreće. Plakat ću od radosti. Od nevjerojatne divote da sam doživio taj trenutak da sam došao pred svog spasitelja Gospodara. A drugi koji se nisu htjeli podložiti da su mogli, plakat će iz očaja, iz neizmjernog straha, grozote, dakle, prestradenosti će biti plačak. To će biti strašno za njih. Ja ću plakati od radosti. Zašto? Jer već sada je moj Gospodar. U Otkrivenju, evo njega, u 15. Otkrivenju 19. Evo Isusa, kako je opisano, od 11 do 16. Zatim opazih otvoreno nebo i pojavi se bijel konj, jahač na njemu zove se vjerni i istiniti. On sudi i bojuje pravedno. Oči su mu plamen ognjeni, na glavi mu mnoge krune. On nosi napisano ime koje nitko ne zna osim njega. Obučen je ogrtač umočen u krv, a njegovo ime glasi Riječ Božja. Pratile ga nebeske vojske na bijelim konjima, obučene u bijel čist plan. Iz njegovih usta izlazi oštar mač da njime pobije pograne. On će nad njima vladati željeznim žezlom. On gazi tjesak vina, uskipjelog gnjeva Boga svemogućega. A na svom ogrtaču na boku nosi zapisano ime Kralj kraljeva i Gospodar gospodara. Amen. Amen. To je naš Isus. On je takav. On je Gospodar svega, apsolutnoga svega. I kao takvom mu se klanjamo, kao takvome želimo služiti. Poznati su vam riječi, ja i moj dom služit ćemo Jahvi. Svi volimo to govoriti, a to trebamo isprovoditi. To je Jošua rekao i to u mnogim domovima piše, ja i moj dom služit ću Gospodinu. Svaki tvoj strah nestaje u ovom svijetu kad se podrediš i služiš Gospodaru. Čim si pod njegovom vlašću, strah li bježe od tebe. Čim nisi pod njim, strah li te počne obuzimati. Dakle, dođi pod njegovo gospodstvo u potpunosti i on će te osloboditi svih tvojih strepnji i svih svojih nesigurnosti. Zato nemoj više biti promatrač u crkvi, već služi Gospodara svoga. Što trebaš raditi? Pitaj ga o molitvi. Ja ne znam što on od tebe očekuje. Ja znam što od mene očekuje i nadam se da vršim ono što očekuje. Ali svako treba naći svoje da ispuni volju svoj Gospodara. I kada jedna etapa završena, ako si imao jedan period koji si dovršio i kaže Gospodar, ovo si dobro obavio, posao, sad je taj posao završen. Slijedi nova etapa, nije ništa završeno. Pitaj, Gospodine, a u čemu te sada mogu služiti? Čime ti mogu sada ugoditi? Na koji način? Dakle, braći i sestre, podložimo se pod moćne ruke Bože, kako kaže Pavel, da stavio bi se slušak Jakov rekao. Samo da provjerim, ne kaže nešto, da Jakov je rekao. Prema tome, pokorite se Bogu, oduprite se đavolu, pa će pobjeći od vas. Približite se k Bogu, pa će se i on približiti k vama. Dakle, kako pobjeđujemo? Da se podredimo njemu, njegove moćne ruci. Isus Hrist je Gospodar, tako neka i ostane u mom i tvom životu i proslavimo njegovo ime u ovom narodu, težeći i želeći da se što više ljudi spase oko nas. I to u ljubavi podijelimo taj poziv, da ljudi znaju da su voljeni, zato je poslan Isus, da je Bog Otac najbolji autoritet na svijetu, ikada i u svemiru, autoritet ljubavi, on ih zove. Ima svoje principe, ima svoje pravila, mora se pokajati, odreći se grijeha, prihvatiti Isusa da bi se spasio.
Evo, toliko za danas, dakle, Bog blagoslovi. Idemo se moliti sada i nakon toga ćemo jednu pjesmu pjevati zajedno. Možda se ustavite da pred Bogom budemo na nogama. I vjerujem da ne trebamo pogađati koja treba biti tema naše molitnice. Poziv na služenje. Poziv na služenje, gospodare.